Kažu da će ovaj vikend biti izrazito volatilan na kripto tržištu da će mnoge kriptovalute plesati gore dolje u ovom trenutku je skoro sve u crvenom znači mislim od top 100 kriptovaluta da ih je pa sigurno 80%, 80% u crvenom, naravno puno toga diktira Bitcoin 19.824 u ovom trenutku. Mi imamo neke vijesti iz svijeta kriptovaluta, odmah ćemo se baciti na njih. Prije toga ću vam samo reći da ako na kriptomat odete preko google preko kriptomat.io, da ćete dobiti 10 eura bonus, a ako odete na kriptomat preko linka koji vam je u opisu ovog videa, kriptomat će vam dati 20 eura bonus. Za vašu prvu kupovinu kriptovaluta u vrijednosti 100 eura, ako četiri tjedna to što ste kupili ne prodate, čuvate, holdate, nakon četiri tjedna, znači nakon mjesec dana dobivate bonus od 20 eura i taj bonus možete dobiti samo ako odete na Kriptomat preko linka u opisu videa i ovdje imate, znači, podesite jezik na svim svjetskim jezicima, preko 20 i nešto svjetskih jezika možete kupovati čuvati kriptovalute, prodavati što god želite i sad uskoro za koji dan kreće im moćete povući kad prodate kriptovalute s jednim klikom isti tren će novac doći na vašu Visa karticu tako da neće biti samo sepa. U svakom slučaju eto za sve vas koji želite imati mjenjašnicu, kvalitetnu mjenjašnicu aplikaciju vrhunsku, kupovati kriptovalute, prodavati kriptovalute ili samo držati na jednom mjestu od srca preporuka Kriptomat. Link za 20 eura bonus u opisu, a mi idemo vidjeti dalje što to ima u kripto svijetu. Jednu jako zanimljivu stvar vam želim pokazati. Pogledajte ovo. Na što vas asocira? Na što vas asocira ovo? Znači ovo je žviždaljka, ali pogledajte ovaj dizajn. Ovo je znači Cyber Whistle. Znači Tesla je lansirao, Tesla je lansirao žviždaljku. Žviždaljku i ovaj uskoro ide u prodaju i ova žviždaljka može se kupiti isključivo ako je platite u Dogecoinu. Ja sam već rekao da se razumijemo u Dogecoin neću i nema šanse da ću ulagati išta u Dogecoin jer mislim po nekom mojoj procjeni da je jednostavno, je jedna od najvećih zajednica u kriptu, naravno, ogromna zajednica, doć zajednica, milijoni ljudi su unutra, međutim, mislim da je priča previše se ispuhala, da su ljudi željni nekih novih stvari i mislim da doć kao doć neće napraviti velike stvari, to je samo moje osobno mišljenje, nije financijski, nije kripto savjet, međutim, ono što mene smeta kod dođe, to sam već rekao nekoliko puta, bez obzira na ovakve stvari, je to što se i dan danas ne zna tko stoji i za preko 30% ukupnog supplya dođa, to znači da milijuni ljudi mogu staviti novac unutra i da oni s jednim sel klikom mogu ovaj projekt upropastiti i doslovno utjerati ga do nule. I ne samo to, nego ta sama činjenica da svake minute nastane 10.000 novih Dogecoina, tako da sve to kad stavim sebi na papir, ovo je nešto što me ne zanima. Iako moram priznati da zvuči marketinški jako dobro, jako lijepo je to zapakirano, sam dizajn, sve. Ovo je priča o kojoj će se pričati. Međutim, Cyber Whistle, vidite ovo ovdje, Vidite ovo ovdje. Mislim da će ovaj dio postati viralan, taj Cyber Whistle i mislim da će nastati sigurno, da će se naći neka grupa genijalaca koji će na, na, na ovoj vijesti napraviti Cyber Whistle token na BSC mreži. Neki genijalci će zapotrošiti 500.000 dolara, napraviti će Cyber Whistle token i krenut će ga pumpati, siguran sam. I ako to nanjušim među prvima, a mislim da bi se moglo dogoditi, ako to nanjušim možda ću čak staviti 40-50 dolara preko preko Uniswapa ili Pancake svopa ovisi ako se negdje pojavi, pa igrat se puta dva i bježat. Što imamo dalje? U Ukrajini supermarket zove se Varus. Na 111 lokacija posluju. Svaki dan u njihove dućane uđe 323.000 tisuće kupaca. Znači, strašan gigant koji svaki dan uđe 323 tisuće kupaca. Sklopili su veliko partnerstvo sa Binanceom i omogućit će u svim ovim supermarketima da ljudi mogu plaćati kriptovalutama. Ovo je velika vijest iz Ukrajine, mega vijest. Ja sam jučer pričao o Voyageru da će FTX vjerojatno ih kupiti, da su jedni od favorita kojih bi ih trebali kupiti. Promatrali smo malo da li bi mogla cijena od Voyager tokena ići odmah gore ako se to dogodi na pragu te vijesti. Međutim, izgleda da nisu oni jedini, izgleda da je i Binance bacio oko na njih i da je sad pitanje da li će ih Binance kupiti ili FTX. Opet se vraćamo na ono, ovo treba pratiti bez obzira kojih ih kupi, ako ih kupi, mislim da bi Voyager token mogao ispričati neku lijepu priču. Kad kažem lijepu priču, znači hvatamo x2 i bježimo, ali svakako ćemo to pratiti. U Dubaju misle ozbiljno kad su kriptovaluta u pitanju, u Dubaju su opet najavili ne jedan summit, nego četiri velika summita. Čisto ću vam sad pokazati da vidite, da vidite o čemu se radi. Znači u desetom mjesecu, od četvrtog do petog desetog, znači blockchain, Economy Dubai Summit 2022 onda od 10. do 13. Future Blockchain Summit, onda odmah od 17. do 18. novi Blockchain Summit i onda imamo Crypto Fest od 19. do 20. Znači u prva tri tjedna u desetom mjesecu čak četiri velika summita. Ovaj odjem je jako zanimljiv, između 10. i 13. Altcoin Daily, oni su mi prejaki, Altcoin Daily i Coinbire. I jedni i drugi će biti tamo, majke mi moje, ovo mi golica čak da se zaletim da odem na ovaj, ovo će biti mega, mega spektakl, tako da mnogo vijesti će biti najavljeno. Samo na ova četiri eventa imate nekoliko stotina lidera iz kripto projekata koji će biti govornici, koji će pričati o razvoju, o budućnosti i tako dalje. Mega, mega projekti bi se mogli najaviti i ovo je nešto što treba svakako ispratiti. A vi prije nego što ispratite i ostala videa ovdje na kanalu, čisto je napomena 20 eura bonus za nove kriptomat korisnike, link vam je u opisu videa, jedan like, subscribe, i vidimo se u idućem videu